mislio sam fakt o migracijama, jesam mislim vidjeti koje su sve promjene. Nisam, vjerojatno hoću u jednom trenutku. Između ostalog obaveza da je prihvat određenog broja, recimo 1500 migranata, ponovna gradnja kampova, kazne za one koji ih ne žele prihvatiti. Zovu to na neki način solidarni pad, pa kako gledate? To će propast. Mislim, ima previše država i političkih zajednica koje na to neće pristati. I to je jedna nasilna, pretenciozna agenda jednog dijela europskih, jednog dijela. Jer pitanje je kako će ta većina izgledati nakon europskih izbora početkom lipnja. To je veliko pitanje. Biće puno više ovih antisistemskih stranaka koje su euroskeptične. Euroskeptične. Dakle, ne fašističke. Euroskeptični, zato što je to potpuno legitimno. Biti euroskeptičan prema svim tim institucijama, svim tim zakonima o kojima mi sad ovdje razgovaramo, ok, sad ste me nešto pitali, ja nisam pročitao taj dokument, a među prisutnima iz medijskog korpusa, vjerojatno nije nitko, a među ljudima koji tu rade, ima ih i sa fakultetima i bez, nisu nikad ni čuli za to. E sad, njihove politike i njihove zemlje bi ta odluka gore iz Brisela, za koju uglavnom znaju oni koji su za nju glasali, trebala obvezivati i činiti razliku između, neću reći, života i smrti u njihovim državama. Vidite li koliko je to otuđen sustav? Dakle, ovo što ste vi sad rekli, to zvuči jako važno, to ima ogromnih pretenzija, da se tu neko kažnjava, da se tu bude s nekim solidaran, da se, ne znam, razgovara o stanju ono ljudskih prava u Mjanmaru, a to vam ljude ne zanima. A kad im se to počne nametati, onda ih iritira. I zato će na ovim izborima te euroskeptične stranke, u koje, nažalost, ili naprosto po prirodi stvari, bez nažalost, odlaze i do jučer umjereni ljudi, jer im je preko glave to, da ne kažem šta, prenemaganja i bavljenja velikom politikom i sudbinom svijeta, toga im je dosta. Mi se bavimo sudbinom svijeta, ovdje se radi posao, Njemačka se sve više grije ugljenom, jer je zbog nekakvih potreba da sačuva planetu, prešla odmah na ruski plin, pa onda nije znala šta bi sa sobom. U međuvremenu Podravka zarađuje u Rusiji. To ne vidite u financijskom izvješću Podravke, jer to se nekako srame napisati. Na lijekovima zarađuje. Super, ja sam za to. Neka Dalićka ima duplo veću plaću. Bez obzira što je došla tamo kao obična propala političarka. Neka ima duplo veću bruto plaću. Ali to je zarada iz tržišta istočne Europe, to je Rusija 90%. Lijeko. A zašto je to supstanca koja nije zabranjena? Zbog ljubavi prema Rusima i Ukrajincima. Da se mogu liječiti. A to mogu kupiti u Indiji i u Kini. Ali upravo zato da ne bi kupili, nema sankcija. Jer Belupo je samo mala firma. I Pliva, ove velike firme koje stoje iza toga, kao Pfizer i slični, normalno da ne dopuštaju to jer imaju preveliku moć i preveliki novac. Vidite kako postoje različite kriterije. Dakle, imate embargo na trgovinu hrane, a nemate embargo na lijekove. Jer to posljedica rusofilije ili naprosto poslovnog njuha i sebičnosti. Pa naravno ovog drugog. Dakle, živimo u neopisimo licemjernom i pokvarenom svijetu. Ali ja navijam za Podravku i za Belupo i da Bog da istisnu i Pfizera iz Rusije. Ali dosta je laganja u Hrvatskoj. I upravo zato ljudi postaju skeptici. Jer vide da ih se laže i munje. Vide da nekakvi centri moći i utjecaja na koje nemaju nikakvog utjecaja vladaju umjesto njih i da su oni puno udaljeniji od Zagreba i Slavonskog Broda, da više čak nisu u Beču i Pešti ili ne do Bog Beogradu, nego da su negdje dalje. I tamo se snalazi samo dio naših pozera i šminkera i par ljudi koji govore istinu i koji radi toga nazivaju luđacima. Evo, ostalo još 5 dana, kako ocjenjujete dosadašnju kampanju? Da li se više pričalo o tome što je netko rekao ili što će netko nešto uraditi? Evo, sad pričamo o tome što se može uraditi. I to sam bi, međutim, imate povremeno krave, Butkovića i tako dalje, dakle, to je sve ovoga, ono, od kokošarenja prema govedarenju, to morate nekako kroz to proklizat. A kampanja je takva da je započela prijetnjom i iznudom Ustavnog suda, to je hendikep u svakom slučaju i za mene, i za SDP, i za taj jedan dio političke scene. Ali ništa, idem kroz to, gledam, brodim, mislim, ono, mjesec, nepunih mjesec dana prije predsjedničkih izbora. Ja sam prema anketama u drugom krugu zaostajao za Kolindom Grabar-Kitarović 20%. Ne 19, nego 20%. Ona 55%, a 35%.
To naravno u zbroju nije 100%, to je 90%. Ali opet, ako meni dodaš 10%, ja sam imao samo 45%. A na kraju završilo skoro obrnuto. Tako da ovo je poziv našem narodu, građanima i građankama, Hrvaticama i Hrvatima, da se na taj, izgleda pomalo kišni dan, ali ne hladni i ne metežni dan, a lijepo pojave na biralištima, da izaberu, neko bi rekao, gledate samo tvoja savjest, neki kažu u kampanji gledate samo Bog, ne vidite ni Plenković, ni neko treći, prema tome to napraviš i onda odeš doma ili odeš na igralište. Shopping centra neće raditi. Super, očin.